Evo ih, snimaj. Dobro, društvo pažnja, sad će doći taj trenutak, svi su tu, Ludmila, zar ne? Dobro, svi su tu. Da, idemo u krug. Da, u krug. U krug, ajmo, op. Pazite malo, ovo vaše svjetlo mi ne odgovara. Ludmila, koncentriraj se na izvedbu. U redu, ekipa, idemo uživati u posljednjoj izvedbi. I dati sve najbolje od sebe. Osvojit ćemo Barcelonu, može? Uživati u trenutku. Osjećate li to, ekipa? A može li se još ići u WC? Da, Andrej, još uvijek možeš ići. Jako sam sretna što dijelimo ovaj trenutak, ekipa. I ja sam sretan jer smo na sceni svi kao jedno. Jedina, to želiš reći. Ja sam zvijezda, a oni me prate. Okej. Spremni, društvo? Zajedno smo jači! I samo još jedna stvar. Želim poslati poljubac svom dečku Fede, u kojem sigurno jako nedostajem. Ludmila, ti se ne mijenjaš. Dobro, ekipa, idemo zajedno. Maroti, već su svi otišli. Da, znam, ja sam samo bodrio i motivirao. Što radiš? Mažo, jesi li lud? Kako me možeš tako uplašiti? Ti si jedini lud ovdje, znaš? Da, pravi se javio. Ne mijenjaj temu. Vraćaj se u kuću isti čas. Ne možeš mi ti naređivati. Ja to govorim jer te želim spriječiti u tome da učiniš nešto pogrešno. Ne razumijem o čemu govoriš. Kuda ideš? U šetnju. U šetnju s koferom? U koferu nosim prljavo rublje u praonicu, da Mažo. Herman. Ma dobro, u redu, dosta. Želim posjetiti svoju kćer. Želim ići u Europu, posjetiti svoju kćer i poljubiti, ali to tako strašno. Da, užasno je. Ne smiješ nastaviti kontrolirati Violetu, pogotovo dok je na turneji. Kontrolirati, tako ružna riječ, kontrolirati. Da. Čak i ako sam možda bio zaštitnički nastrojen, promijenio sam se. Želim je poljubiti na njezin rođendan, u tome nema ništa loše. Ne, to nije moguće. Sutra imam bitan humanitarni događaj, jako važan. Ne smijem ga propustiti. Taj poljubac joj pošalje preko mobitela, molim te. Nećeš putovati, uzmi kofer i izađi. Slušaj me. Herman, čekaj, izađi iz auta, uzmi kofer i u kuću, idemo u kuću.